Novac je 100% sufinanciran sredstvima Virovitičko-podravske županije. Vrijednost restorana je negdje oko 3,5 milijuna kuna. Evo, gradeći ovaj studentski restoran, želja nam je bila da u Virovitici ponudimo nešto novo, nešto drugačije što se tiče gastronomske i gurmanske ponude. Dakle, ovdje će se moći jesti jela spremljena od lokalnih namirnica, od namirnica svježih i kvalitetnih. Dakle, restoran sa autentičnom kuhinjom za koju će se namirnice pribavljati iz lokalnih okolnih vrtova i lokalnih uzgajivača. Pa prije svega, on je od početka zamišljen i kao studentski, ali i kao komercijalni. Restoran je gotov već neko vrijeme, zaposlili smo što u restoranu, što u kafeću, znači 8 ljudi koji su dobio 15 dana na plaći. I naravno da restoran mora krenuti u funkciju, prije svega mora da zaradi, pretrebno zaradi za svoje plaće. Iksicu očekujemo, ja se nakon tijekom svih na jednom lipu mjeseca, tako je uvećanje došlo iz Ministarstva znanosti, uvijek došlo biti ispredno. Kažem, jednostavno nema potrebe, smisla, ni vremena nečekivati sve te stvari. Restoran je sve prazan, a ljudi su kažem na plaće, jer smo ih na kraju kraja morali primiti. Zbog čega Iksica još nije došla, jer restoran ste već godinu dana gradi, zna se da će biti ovdje? Postojale su određeni problemi u Ministarstvu znanosti i nedostatak novaca, da to kažem opet, nadam se da tih problema više nema, da je sve riješeno i ministarstvo pokazuje dobru volju i naravno da će biti maksimum sljedeća kad mjeseca konačno konačno imađe. Jer ovo je ipak, kao što ste rekli, restoran prije svega namijenjen za studente, onda konačnici za sve drugi, ali primarna namjena je prije svega za studente visoke.